čelnici Fudbalskog saveza su obišli, dali neke instrukcije šta trebamo da uradimo. To je opcija ukoliko se ne bude mogli igrati na stadion u budućnosti. Ja sam i u kontaktu sa čelnicima opštine, gradonačelnikom Markom Kovačevićem i Nemanjom Vukovićem, predsjednikom skupštine, koji su rekli, koji su uvijek imali razumijevanje prema Fudbalskom klubu Studijskoj. Naravno, sad rekli smo da će oni lično i grad i mi kao Fudbalski klub Studijski imati punu podršku u organizaciji ako dođe do te utakmice. A što je najbitnije, imat ćemo posjetu u ponedjeljak, najvjerovatnije čelnika UEFA, koji će dati konačnu odluku gdje će se igrati.